U Gospiću je održana 4. humanitarna likovna kolonija u organizaciji motokluba Crazy Wolves. Umjetnici su time još jednom pokazali svoje veliko srce. 4 godine za redom ovi umjetnici dolaze o vlastitom trošku kako bi pomogli onima kojima je pomoć najpotrebitija. Sva prikupljena sredstva ove su godine namijenjena oboljelima od multipla skleroze. Došle su i predstavnice iz udruge multiple skleroze Ličko-senjske županije, pa usudim se reći da smo već danas u početnom koraku ovog projekta, ovogodišnjeg, učinili jednu dobru stvar. Ove godine, zbog financijske situacije, manje je sudionika. Unatoč tome, došli su pomoći. Pošto sam došao na rosnim trepavicama, jedva sam sklepao nekakav novac doći ovdje, a natrag bom vjerojatno išao kad bude penzija. To će biti prodajna izložba u muzeju Like za naše distrofičare Gospića i nadamo se da će se slike prodati jer će im novci naravno u udruzi jako dobro doći. Rekli su da će doći do godine i nadaju se u još većem broju. Predivna priroda, miran ambijent i humanitarni karakter kolonije poziv je i ostalim umjetnicima da se odazovu i sudjeluju na idućoj likovnoj humanitarnoj koloniji.